Dio pažnje u našem trenažnom procesu svakako moramo posvetiti vježbama mobilnosti, pogotovo danas kad jako veliki broj ljudi radi poslove koji su dominantno sjedilački i jednostavno naša tijela poprimaju oblik stolice, što svakako nije dobro. Vježbu koju će Josip pokazati zove se škorpion i isto je relativno lagana za izvesti, a otvorit će vam kukove, povećat će vam mobilnost i donjeg i srednjeg dijela tijela. Pa evo, Josipa, molim te, demonstriraj nam. Dakle, nogu dignemo u zrak, zarotiramo kukove prema natrag i vratimo se u početnu poziciju i isto to ponovimo sa drugom nogom. Ruke su na podu, gornji dio trupa je priljubljen uz pod, radi praktički donji i srednji dio tijela. Vježba nije prezahtjevna, u početku ćete možda biti malo kruti, ali to je upravo zato jer ste se stilom života doveli u to stanje. Ova vježba će vam pomoći da se malo po malo vraćate u jedno prirodno, fleksibilno i mobilno stanje tijela u kakvom bismo trebali biti.